nekoliko oporbenih zastupnika, od kojih je pola bilo među onima koji su uništavali saborski imunitet prije par tjedana. Također potvrda Ivana Anušića za novoga ministra obrane i također prihvaćanje izvješća o nezakonitim migracijama koje je predstavio potpredsjednik Božinović. Dotakli smo se naravno i dana sjećanja na žrtvu Vukovara i Škabrnje, zahvalili potpredsjedniku Medvedu na angažmanu i svima koji su došli u Vukovar, odnosno Škabrnju u subotu. Izrazili smo zadovoljstvo sa prvim upisom trezorskih zapisa od strane građana. Vidjeli ste podatke, dakle 37.500 građana ukupno upisano 985 milijuna eura. Dakle, ideja Ministarstva financija i Vlade bila otprilike da će se upisati oko 440 milijuna eura. Odziv naših sugrađana u ovih zadnjih jedan dana je bio više od duplo, dakle duplo plus još 100 milijuna eura, što pokazuje i dalje visoki stupanj povjerenja građana u državne financije, u ovaj financijski proizvod kojeg smo prvi put nakon što smo izdali narodnu obveznicu na početku godine otvorili građanima sa prinosom od 3,75%, što je itekako dobro. Sutra će krenuti upis trezorskih zapisa za institucionalne investitore. Zahvaljujem ministru financija, cijelom timu i naravno FINI koja je administrirala cijeli ovaj proces, tako da smo sa te strane itekako zadovoljni. Osvrnuli smo se i na brojne međunarodne kontakte koje smo imali prošloga tjedna. Ovdje su bili, kao što ste vidjeli, i italijanska premijerka, i poljski premijer, malteški premijer, predsjednik Europskog vijeća, čitav niz tema koji su bitni i u sigurnosnom pogledu, u ekonomskom, financijskom, gospodarskom. Kažete, mogli smo direktno pitati, evo pitamo sad vas, znači li to da vi unutar stranke nemate nikakve takve ankete kojima ste zapravo pokušavali procijeniti potencijalni broj mandata koji biste mogli osvojiti? Ne vodite nikakvu takvu evidenciju ili računate? Kad ih budemo radili, kazat ćemo. Znači li to da ih sad nemate? Ne radite ih? Mi radimo istraživanja, ali ne u smislu bilo kakvih procjena mandata, nego tema. Znači ova brojka koja se pojavila je svakako nije istina. Lažna. Toliko je lažna da s kim god sam ja razgovarao, to je puno kolega, moram priznati, niko za to nije čuo. Ja, da boga vikenda u Vukovaru, više manje se prošlo dobro, ali ipak je bilo i nekakvih neželjenih pozdrava, nekakvih neželjenih uzika. Kako gledate na sve to i znamo da kada se mijenjao zakon, gospodin Ognjevi Kral se tražio da izrečite to uđe u zakon, vi ste rekli da i postojeći okvir bi mogao obeshrabriti, vidimo da ih ne obeshrabruje baš. Na što mislite sad? Na uzdike za dom spremni koji su bili. Pa što se toga tiče, pa mislim da je policija već dala priješenje i neka oni postupaju. Ako možemo kratko vratiti na izborne, odnosno post-izborne suradnje koalicije, kad god smo vas do sada o tome pitali, rekli ste da su to ili medijske konstrukcije ili neki analitičari koji komentiraju bilo na televiziji ili na portalima, ali vaš potpredsjednik stranke i potpredsjednik vlade, novi ministar, prije tri dana u intervjuu za jedan portal rekao da će HDZ ostvariti pobjedu na izborima, ali da bi on volio da je Domovinski pokret s nama, HDZ-om u koaliciji, kaže to nije do mene ni do HDZ-a, nego oni moraju, jeli, izražavati takve političke stavove. Je li to prvi puta da čujemo iz HDZ-a da je poželjna ta koalicija, da sada je netko ipak progovorio iz stranke o tome? Pa ja sam vidio tu izjavu, dakle ono što bi bilo dobro podsjetiti, dakle Domovinski pokret, ako se sjećate na prošlim izborima, expressis verbis, rekao da neće koaliciju iz HDZ-a. Sjećate se to? Neće u koaliciju sa predsjednikom HDZ-a, to je samo. Da se dove sjećate. Mi smo im rekli hvala lijepo, doviđenja i ostavili ih tamo gdje spadaju, a to je u oporbu. Što se tiče suradnje sa bilo kojim političkim akterom, ta pitanja su kod nas vrlo jasna. Imamo odličnu suradnju sa svim postojećim koalicijskim partnerima, bilo da je riječ o zastupnicima manjinskih političkih stranaka u Hrvatskom saboru, bilo da je riječ o HSLS-u, bilo da je riječ o HNS-u, bilo da je riječ o Hrvatskoj demokršćanskoj stranci, bilo da je riječ o nekim zastupnicima koji nisu trenutno u strankama, nego su kao
individualni zastupnici i to je onaj prioritetni oblik suradnje koji mi vidimo. Što se tiče bilo koje političke opcije, pa uključujući osobito DP, svaka ona politička opcija koja će pristupati HDZ-u na ucjenjivački način, kao što je primjerice MOST nastupao prema HDZ-u 2015. godine, sjećate se te situacije, nema ni teoretske šanse, bez obzira tko što rekao, da ti ljudi budu partneri HDZ-u. Znaš li to da ta izjava Ivana Anušića nije stav stranke, je li to već došlo do nekakvog podjele mišljenja ponovno, tek je stupio u vladu, je li to već negdje suprotstavljeno? On je rekao da nije do njega, nego je do njega, to sam vam i ja sada rekao. On je rekao, volio bih da je domovinski pokret samo u koaliciji, to je dosta ovako ozbiljna izjava. To što je on rekao da bi volio, mislim da je to bila više rečenična konstrukcija nego neka ljubav. Vlade i to je potpisano i on će idućih 6 mjeseci primati istu plaću koju imao kao ministar, a nakon toga sukladno zakonu pola te plaće. Jeste li s ministricom Obuljen Koržinek razgovarali o ovoj cijeloj aferi s Geodetskim fakultetom i tim poslom? Telegram to i dalje istražuje i kaže da zapravo ministarstvo nema realno objašnjenje zašto su poslovi plaćeni toliko, tvrde da su na, po tržnim cijenama mogli biti plaćeni manje. I da je taj novac, a je li potpisala je ministrica, ona objašnjava da je bila izvanredna situacija zbog potresa, je li vama objasnila, čini vam se da bi tu možda moglo biti još problema u Uredu Europskog javnog tužitelja, već i onako se zapravo bavi tom pričom? Što se tiče tih novaca, dakle to nisu novci Fonda solidarnosti Europskog, to je svakome koji ovdje se razumije, u korištenje sredstava jasno. Dakle, radi se o trenutku i situaciji, prema ono što sam razgovarao sa ministricom, neposredno nakon potresa, pratite me, ne znam da me slušate, pipkate nešto, pa ne znam, vama odgovaram. Znači, imamo situaciju neposredno nakon potresa kako bi se napravili odgovarajuće snimke nastalih šteta i kako bi se smanjila moguća ugroza ljudi koji trebaju fizički te štete procijeniti. Dakle, vi i ja kad smo na pločniku ne vidimo što je dogodilo negdje gore od posljedice potresa. Za sve moguće nepravilnosti koje su eventualno nastale kasnije u postupanju Geodetskog fakulteta treba pitati tamo na adresu, to je ključ. Inače, Ured Europskog javnog tužitelja, moram se nadovezati jer ste rekli da se ne radi o europskom novcu, je potvrdio da je većina sredstava isplaćena kasnije upravo iz Fonda solidarnosti, dakle to nije istina, imamo to. Dakle, kada govorimo o novcu kojim je to plaćeno, dakle, kasnije je taj novac refundirana, je većina sredstava sada, ako se ne varamo, 85% iz novca. Nemam te informacije, kasnija obnova, da. Pričamo baš o ovom poslu. Je drugo, ja to ne znam. A drugo, izabran je Geodetski fakultet s objašnjenjem da je to institucija koja to može napraviti taj posao sama, ali se pokazalo da ne mogu. Jer su oni tražili privatne podizvođače, privatne tvrtke. Ministrica je direktno rekla, mi nismo htjeli sklapati poslove s privatnim tvrtkama. Dakle, to normalno je da se država okreće u tako izvanrednim okolnostima, dakle, tektonskom fakultetu, građevinskom fakultetu, geodetskom fakultetu. Neće se krenuti medicinskom i ekonomskom. Ali oni to nisu mogli napraviti sami, dakle, to je sporno. Država se u datom trenutku, dakle, nije ništa sporno. Sporno je sljedeće. Sporno je da li je neko kasnije sredstva koje je dobio koristio na zakonit način ili ne. U situaciji kad imate najveći potres, što kad je riječ o članicama Europske unije, u glavnom gradu Europske unije, kao što smo imali, sa enormnim štetama, a imate određeni rok, sjetite se, dakle, ovi iz Možemo su se vezivali, spavali tamo ispred sabora, sjećate se toga, u vezi zakona, nama tumačeći kako mi ne razumijemo valjda kako funkcionira Europska unija, te zagovarali neku donatorsku konferenciju. Mi smo kroz Fond solidarnosti Europske unije, za kojeg smo trebali podatke o razmjerima šteta, da bi uopće procijenili koliko je šteta nastalo, pa onda temeljem tog zahtjeva dobili 1,3 milijuna eura koji su u potpunosti iskorišteni, pa pritom još uspjeli organizirati da 1,5 milijuna eura još dodamo iz nacionalnog plana oporavka i otpornosti da bi obnavljali Zagreb i da bi obnavljali Banovinu, dakle to se nije dogodilo slučajno, nije se dogodilo stihijski, nije se dogodilo do opozicije, nije se dogodilo do medija, dogodilo se do angažmana i aktivnosti Vlade Republike Hrvatske, pri čemu je i resor ministrice kulture imao važnu ulogu. Ako je bilo nekih nepravilnosti, pa mi smo najzainteresiraniji da se to otkrije i kazne. To je sve. Kratko bi se vratila.